Hvaljen Isus i Marija, dragi vjeroučenici 7. razreda. Moje ime je Vesna Hodak. Danas ću biti vaša vjeroučiteljica, a tema o kojoj ćemo danas promišljati je Isus Krist, ispunjenje Božjih obećanja. Nakon ove lekcije moći ćete protumačiti poruku mesijanskih tekstova, prepoznati simbolički govor kako biste objasnili značenje biblijskih tekstova i otkrili poruku za svoj život, te objasniti tvrdnju kako su se u Isusu Kristu ispunila sva starozavjetna proroštva. Kako bi neometano mogli raditi tijekom ovog današnjeg našeg video vjeronaučnog susreta, lijepo ću vas zamoliti da pripremite bilježnicu i olovku. Po potrebi zaustavit ćete snimku i odgovoriti na postavljena pitanja, a na kraju ove video lekcije odgovorit ćete na pitanja i poticaje koji su pred vas postavljeni. Ako bude kakvih nejasnoća, ako nešto ne budete do kraja shvatili ili razumjeli, slobodno zaustavite video, vratite se i pogledajte onaj dio koji je kod vas izazvao određene nejasnoće. Sveti je Augustin rekao, novi se zavjet u starome skriva, a stari se u novome otkriva. Isus će reći, pisma svjedoče za mene. Možemo reći kako se Isusov nauk nadovezuje na nauk staroga zavjeta. On ga dopunjava, ispravlja i usavršava, ali ga nikako ne dokida. Stari je zavjet sav usmjeren prema novom zavjetu. On je priprava za Kristov dolazak. Po svojim simbolima, osobama i povijesnim događajima sadržava u sebi ono što će se ostvariti u Novom Zavjetu u Isusu Kristu. Iša je imao 8 djece i kako čitamo u drugoj knjizi o Samuelu i u knjizi proroka Jeremije, Bog je isključio 7 osmina Išajeve obitelji iz mesijanske loze. Čitamo da će Božji čovjek biti ne samo rođen od ženina sjemena, potjecati od Šema, od židovske rase, od Izaka, Jakova, iz Judina će biti plemena, nego da će biti i iz doma Davidova. Proročanstvo iz 1012. godine prije Krista, čitamo o tome u jednom od psalama te u knjizi proroka Zaharije, također predkazuje da će ruke i stopala toga čovjeka biti probodene, to jest bit će raspet. Taj opis napisan je 800 godina prije nego što su Rimljani izvršili taj okrutni čin. Prorok Izaija dodaje da će biti rođen od djevice, dakle prirodno rođenje, ali nadnaravno začeće, postupak koji je izvan moći ljudskoga planiranja i upravljanja. Nekoliko proročanstava u knjizi proroka Izaije i u psalmu 28. 22. opisuju društvenu klimu, način na koji će ljudi se suočiti s Božjim čovjekom. Njegov narod, kako tamo piše Židovi, odbacit će ga, a pogani će povjerovati u njega. Doći će i njegov preteča, kako čitamo u knjizi proroka Izaije i proroka Malahije, glas u pustinji, onaj koji će pripraviti put Gospodinu. Toga preteču prepoznali smo u osobi Ivana Krstitelja. U knjizi proroka Miheja Bog je isključio sve gradove svijeta, izabrao baš Betlehem s manje od 1000 stanovnika kao rodno mjesto Mesije. Kršćani su od početka vidjeli sve značajne starozavjetne likove prije svega kao pralikove Krista. Susrećemo se danas nekoliko starozavjetnih likova i starozavjetnih slika koje nam otkrivaju Isusa Krista kao ispunjenje Božjih obećanja. Molim vas, zaustavite video i napišite u svoje bilježnice naslov Isus Krist je ispunjenje Božjih obećanja. Bog je stvorio čovjeka kao prijatelja. Grijehom je čovjek prekinuo to prijateljstvo, ali ga Bog nije napustio, nego je obećao spasitelja. Božje obećanje ispunilo se u Isusu Kristu. On je novi Adam koji je došao na svijet da nam vrati izvorno dostojanstvo djece Božje koje je čovjek grijehom izgubio.
Prvi Adam sagriješio je na drvetu spoznaje dobra i zla, a Isus kao novi Adam spašava nas po drvetu križa. Po prvom Adamu došla je na svijet smrt, a po drugom Adamu dolazi uskrsnuće i život. Sveti Pavao u poslanici Rimljanima kaže: dakle, grijeh jednoga svim ljudima na osudu, tako i pravednost jednoga svim ljudima na opravdanje, na život. Mojsije je bio vođa i osloboditelj izraelskog naroda na dugom i teškom putu iz egipatskog ropstva u obećanu zemlju. Isus je sličan Mojsiju, ali ga uvelike nadmašuje. Isus je u potpunom smislu naš novi vođa iz ropstva u slobodu. On nas oslobađa od zla, grijeha i smrti i uvodi nas u zajedništvo ljubavi s Bogom i jednih s drugima. Sveti Ivan kaže: i kao što je Mojsije podigao zmiju u pustinji, tako ima biti podignut sin čovječi, da svaki koji vjeruje u njemu ima vječni život. Učili ste do sada kako su proroci navještali dolazak novoga kralja iz Davidove loze. Isus je Mesija na kojem su ispunjena obećanja o Davidovu potomku. Isus je jedini kralj koji svoj život predaje za spas svijeta. On navješta kraljevstvo Božje, kraljevstvo ljubavi, dobrote, pravde, mira i slobode. Pozvani smo živjeti i svjedočiti vrednote njegova kraljevstva po sakramentalnom životu i dobrim djelima. Središnji događaj Staroga zavjeta je izlazak iz egipatskog ropstva. Čudesni prijelaz preko Crvenog mora, hod kroz pustinju i ulazak u obećanu zemlju. Židovi slave spomena taj događaj blagdanom Pashe. Janje koje su blagovali slika je jaganca Božjega, kako je Ivan Krstitelj nazvao Isusa na rijeci Jordan. U Isusu Kristu ostvarila se nova Pasha i novi izlazak za sve ljude. Upravo po Isusovom uskrsnuću, jer Isus je svojom mukom, smrću i uskrsnućem pobjedio ropstvo grijeha i smrti i otvorio nam put u novi vječni život. Izraelci su na putu do obećane zemlje prolazili mnoga teška iskušenja. Mrmljali su na Boga i Mojsija, žaleći za punim loncima u Egiptu. Bog ih međutim ne napušta, nego ih hrani manom. U tom čudesnom daru Izraelci vide Božju brigu za narod. Isus je za sebe rekao da je on kruh koji silazi s neba, koji daje život vječni svijetu. Na posljednjoj večeri pod prilikama kruha i vina daje nam blagovati svoje tijelo i krv. Slaveći Euharistiju, mi vjernici blagujemo Isusa Krista kao duhovnu hranu. I upravo ta Euharistija ima snagu mijenjati nas i pripremati za život vječni, a cilj našega vjerničkog života jest upravo vječnost s Bogom. Pokušajte sada, na temelju svega onoga što ste čuli, usmeno ili pismeno u svoju bilježnicu kako vam je lakše, oblikovati rečenice u kojima ćete objasniti zašto za Isusa kažemo da je novi Adam, po čemu je on jedini vođa i osloboditelj. Zašto za njega kažemo da je vječni kralj? Te objasnite zašto za Isusovo uskrsnuće kažemo da je nova Pasha. Na kraju objasnite i tvrdnju da je Isus kruh za život vječni. Nakon što izvršite zadatak, ponovno pokrenite video lekciju. Ukoliko imate poteškoća, vratite se i pogledajte dijelove ponovno. Naravno, u rješavanju ovoga zadatka pomoći će vam ilustracije i pojmovi koji su ispisani ispred vas. Provjerite sada što ste napisali ili izrekli. Vjerujem kako nije bilo većih poteškoća u objašnjavanju zadanih pojmova koji nam govore o ispunjenju Božjih obećanja u osobi Isusa Krista. Možete slobodno zaustaviti video pa provjeriti što piše ispred vas i kratko to usporediti s onim što ste zapisali u svoje bilježnice ili što ste na glas izrekli.
Još jedan zadatak je pred vama. Napišite u svoje bilježnice tri stvari koje ste danas naučili, dakle ono u što ste posve sigurni. Dvije stvari koje su vam bile zanimljive, možda bi htjeli i dodatno to istražiti, i jednu stvar koja vam je ostala nejasna. Na kraju današnjeg druženja pozivam vas da češće otvorite Bibliju i pročitate to divno ljubavno pismo koje je Bog napisao čovjeku. Na poveznici se nalaze zadaci koji vam nude još poneko mjesto u Starom Zavjetu gdje možete pročitati o Isusu na kome su se i u kome su se ispunila starozavjetna obećanja. Poveznica je bit.ly/izazov-biblija. Ta poveznica nalazi se i ispod ove video lekcije u kategoriji Pročitaj više. Za one koji žele još više, na poveznici ispred vas nalazi se kratki video na engleskom jeziku koji možete zaokružiti današnju temu. Poveznica je bit.ly/Isus Mesija. Ponavljam još jednom, ovo je zadatak za one koji su posebno vični engleskom jeziku. I sam događaj Isusova rođenja najavljen je od strane proroka u Starom Zavjetu. Učili ste kako je prorok Izaija navijestio dolazak novoga kralja. Na jednom mjestu on Isusa naziva mlado sunce s visina, a na drugome govori kako će djevica začeti roditi sina i nadijeniti mu ime Emanuel, što znači Bog s nama. Sveti Luka je u navještaju rođenja Isusova napisao: evo, začet ćeš i roditi sina i nadjenut ćeš mu ime Isus. On će biti velik i zvaće se sin Svevišnjega. Njemu će gospodin Bog dati prijestolje Davida, oca njegova, i kraljevat će nad domom Jakovljevim uvijeke i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. Na kraju današnjeg video susreta želim vama i vašim obiteljima obilje Božjeg blagoslova i neka Bog bude s vama.